Ovdje otvoreno pogledati istinu u oči i reći da sa samim projektom. Naša udruga županijska Sisačko-moslavačke županije, udruga branitelja liječenih od posttraumatskog stresnog poremećaja u partnerstvu sa neuropsihijatrijskom bolnicom dr. Ivan Barbot u Popovači organizira simpozij na temu problematike braniteljske populacije i simpozij se zove Izgradimo kuću branitelja zajedno. O čemu ćemo danas ovdje govoriti? Dakle, govorit će se o tome koje bolesti su učestale u populaciji hrvatskih branitelja bolesti uzrokovane stresom, govorit će se o duhovnosti, govorit će se o odnosu braniteljske populacije prema članovima njihovih obitelji, prema društvu, govorit će se o tome zašto je važna terapija radom, zašto je važno uključivanje u različite sfere života kako bi se sve one posljedice rata koje su itekako velike na neki način ublažile i poboljšala kvaliteta života i hrvatskih branitelja i članova njihovih obitelji i drugih stradalnika Domovinskog rata. Struka je ta s kojom moramo koordinirati. U gradu Petrinji imamo predivnu ambulantu, ona je popunjena, dobro radi, nažalost je popunjena, mi bi volili da nema ni jednoga, međutim, evo, nažalost imamo i s tim smo napravili korak više zdravstvenog standarda i zdravstveni standard na kraju iz područja posebne državne skrbi, a to možemo reći i na Petrinju i na Glinu, to možemo reći na Topsko, to možemo reći i Dvor i Kostanica i Kukuruzar i Maju. Znači, svi ti gradovi su na neki način dislocirani. Ti prostori su platili veliku cijenu i upravo povratak, ja bih rekao, standarda zdravlja i elementarnih potreba, ono što trebaju imati ljudi koji su platili cijenu veliku u Domovinskom ratu, to je sigurno dobro. I ovo što se danas organizira, to je prije svega po meni senzibiliziranje javnosti i da javnost vidi oko sebe da na kraju, kad živiš u jednom gradu u kojem ti nije uređeno toga dosta, imaš grad koji ti je još uvijek kod gelera, koji ti je uništen, koji ti je devastiran, na kraju postoje i devastirani odnosi. Sve se to treba graditi. Za to građenje treba dobra volja, treba, znači, ljubav, treba energija, ali i svi mi koji vodimo gradove kao gradonačelnici to moramo prepoznati jer znamo, kad pogledaš i u nešto loše, nešto ružno danas u svom gradu, da je to na neki način, ja bih rekao, i stres. Stres nije samo što imaju hrvatski branitelji, to imaju svi ostali građani, jer stres je danas ako nemaš posla, stres je danas ako nemaš egzistenciju, stres je pogotovo, a najveći problem je za upravo obitelji koje imaju refleks prema, ja bih rekao, upravo tim problemima, a te probleme definitivno ovakve, ja bih rekao, aktivnosti mogu potaknuti sve nas, ali ne samo nas, nego cijelu lijepu našu. Jer velika je razlika gledati i živjeti sa gradom i sa ljudima gdje ima jako puno frustracije i problema. I velike i drugčija je razlika kada to gledate iz nekih drugih gradova Hrvatske koji nisu izgubili ranije, reći, crijepa na svojoj kući. To su ogromne razlike koje mi moramo na kraju krajeva, ne samo zbog ravnomjerne priče i centralizirane države, dati jasnu poruku da želimo biti ona dodana vrijednost da smo platili cijenu i života svoj najbliži, ali i ono što sigurno trebamo biti ne izgubljeni, nego dodana vrijednost lijepe naše. Ovdje otvoreno pogledati istinu u oči i reći da sa samim projektom